Poštovani predsjedniče Republike Hrvatske, predstavnici ministarstava, visoki dužnosnici, izvođači i posjetitelji, dopustite mi da vas pozdravim u ime organizatora prvog međunarodnog sajma montažnih i modularnih kuća Modular Homes Expo. Ali nekako prekinuta je bila, rekao čak i nekoliko desetljeća. Ovo što se sada događa je dobrodošao trend nastavka montažne gradnje i ovaj broj izlagača i domaćih i stranih pokazuje nadu da ćemo ući u sasvim novu eru, novu eru gradnje. Djelomično je za to okidač, da tako kažem, bio i potres. Kada se dogodio potres, dogodila se jedna koagulacija i projektanata i izvođača montažne gradnje i taj networking se nastavlja očigledno i danas i iz tog svako zlo za neko dobro dogodio se jedan novi momentum koji svakako pozdravljam. Montažne građevine javne namjene, evo mi kao grad upravo danas smo ishodili uporabnu dozvolu za jedan montažni vrtić, montažni modularni, onaj takozvani kontejnerski vrtić u Kašini. Jako smo sretni zbog toga. Prednosti te gradnje su očigledne, on je izgrađen vrlo brzo, on je izgrađen u nešto više od pola godine. Vas pozdravljam u ime Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, koji smo provitelji također ovoga skupa i svoje, naravno, osobno ime. Nakon puno godina ova izložba je došla u pravu trenutku, kada je sazrilo vrijeme da se kod nas počnu u većoj mjeri primjenjivati efikasniji modeli gradnje. Prema podacima Eurostata, udio montažne gradnje stanova u Europskoj uniji u 2015. godini bio je 17%, dok je kod nas bio ispod 2%. Dakle, ne montažne kuća, nego montažne gradnje. Rastući životni troškovi značajna su prepreka mladim ljudima koji traže svoje mjesto za život. Znamo da je stanovanje jedna od temeljnih ljudskih potreba, a dom predstavlja temelj stabilnosti i sigurnosti pojedinca i obitelji, sve okosnicu društvenog i emocionalnog života, ali sve češće i radno mjesto. Iz tog razloga Vlada Republike Hrvatske i Ministarstvo graditeljstva pokrenuli su izradu nacionalnog plana stambenih politika Republike Hrvatske. Više nego meni, svejedno hvala vam, dobar dan, gospođo Antešić, gospodine Palaj, gospodine Uplir, dame i gospodo. Moja priča, moram početi sa osobnom notom, sa montažnim kućama, tako smo ih zvali, seže u rane 80. kad je moj stari čovjek iz Dalmacije, koji je kao ta cijela generacija imao potrebu imati kuću mimo stana, pa onda neku zemlju, gdje može raditi, je odlučio sagraditi na samoj sutli, na granici sa Slovenijom, tada to nije bila granica, danas je, odnosno skoro da više i nije, montažnu vikendicu na lokaciju koju smo mi zvali Gruntima, koju mu puno odlazio, i to nije bilo jeftino. Naime, tada je postala hijerarhija, meblo, dip delnice, naravno, moj stari škrtka koji je bio se odlučio za krivaj. Ja ne sam za krivaj, koja nije iz krivaj. Ja sam uvjeren da ste od tada silno napredovali i ta kuća je bila dobra. Trajala je, brzo je sagrađena, međutim, materijal je bio salonit, rukama srce nije baš ekološki, mislim, to je bilo azbest tako u Bahmutu. Dakle, ali trajala je i onda je zemlju kupio do kraja 90-ih jedan naš prijatelj iz Hercegovine i to srušio i sagradio kuću od cijela. Tako da je jedini upornik montažne gradnje u tom dijelu Zagorja, odnosno Prigorja, neslavno pao, kleknuo, ali služio je svrsi. A da bi onda jučer, kakva podudarnost, nakon što smo se dogovorili i organizator i gospođa Antešić je zvala i shvatili smo da ovo nije baš mačije kaše, ne znači da druge slične izložbe i događaje jesu, zagnjavio me, on je velemajstor u tome, bivši gradonačelnik Vukovara, sad predsjednik vijeća Željko Sabo, da mi mora nešto pokazati. Ja sam mislio, nije slučajno nekakva grobnica iz rata, neki užas. I tamo kraj Dunava, kraj Vučedolske Bulubice, njegova tetka ili strina, mora ima 100 godina, koja on uzdržava, gradi montažnu kuću. Dakle, drvenu, upravo vjerojatno neki proizvođači iz Hrvatske, to sam zaboravio pitati. Dakle, kako
kako zvijezde i kako smjernice vode neke stvari neovisno o nama, to je bilo jučer popodne. Ja nisam znao što će mi čovjek prirediti, žurilo mi se za Zagreb, kad montažna kuća, nije bilo jasno ko će tamo živjeti, mislim, Strina je u domu nekom, on neće, ali, dakle, koliko 40 godina kasnije, ja sam sebi, recimo, uvijek želio jednu takvu kuću. Ali kako u životu baš nisam imao afinitet prema stjecanju materijalnih stvari, posebno nekretnina, nemam je i vjerojatno neću ni imati. To je lijepo, ja se svaki puta iznenadim. Ovo govorim čisto kao potrošač, kao potencijalni klijent, ne kao prosvjetitelj, državnik ili šta ja znam šta. Naravno da tu ima puno sjajnih stvari, ali to je lijepo i nevjerojatno kvalitetnije, kvalitetnije, kvalitetnije. Prodaju akcije za kuće, onda dođe do eksplozije tržišta, do urušavanja. Grade kuću koja se gradila jedan dan i prodavala 100 godina. Ne? I ta kuća se cijelo vrijeme raspada i to je bio pogled Amerikanaca na tu vrstu konstrukcija, mada u Americi je u stvari ta montažna gradnja u stvari dio kulture koju su donijeli Puritanci i Kalvinisti sa sobom iz Engleske i iz Istočne Anglije. I kuće su po prirodi stvari bile drvene i u stvari montažne. To je dio kulture koju mi nemamo. Dakle, niste bez i nismo bez nekakvog legacija i heritage-a. Radilo se, inače kao zemlja nismo od jučer, ni kao država nismo od jučer, ni od 1991. Ovdje su se stvarale, organizirale i provodile stvari prije 100 i više godina. Želim vam puno uspjeha, dobru zaradu, a ove visoke prosvjetiteljske i društvene i galaktičke ambicije poput očuvanje klime i tako dalje, apsolutno, samo da ne postane religija. Hvala.